Kristovo uskrsnuće izvor radosti i nade. Proljeće vjere. Kristovo uskrsnuće redovno slavimo u proljetne dane. Nije to slučajno, nego to ima duboki smisao. Nakon dugih zimskih sumornih dana, kada proljeće pokuca, u prirode se sve budi i kao da sviće novi život. To je vrijeme kada se priroda budi, pokreće se život kroz cvjetanje glasnika proljeća. Sijanje u obrađenu zemlju sjemena koje će istrunuti i dati novi život. Pupoljci izazvani proljetnim vjetrom i suncem otvaraju se i daju ljepotu životu. U takvom ozračju se spremamo slaviti otajstvo Kristova uskrsnuća. Na križu je procvjetao novi život. Iz probodenog boka Kristova ukopan je u grob kao zrno novog života, da bi uskrsnuće proklijao pobjedom nad smrću i grijehom. Uskrsna radost u vazmenoj noći. Za vrijeme slavlja vazmenog bdjenja u crkvu ulazimo sa zapaljenim svijećama koje upućuju da je u taj zemaljski mrak ušlo božansko svjetlo. Svjetlo života i pobjede nad smrću, pobjede nad tamom grijeha. Od uskrsne svijeće sudionici na bdjenju pale svoje svijeće, što ukazuje da nama valja zapaliti životnu svijeću na uskrsnom Kristu, te u tu noć grijeha i zla unijeti svjetlo vjere koje raspršuje beznađe. Tako svatko od nas, od uskrsnog Krista, pali svoje osobno svjetlo života, osobno svjetlo vjere. U toj životnoj noći, Krist uskrsli postaje naše svjetlo. Prava radost se zrači i prenosi se na druge. Krist uskrsli postaje dakle naše svjetlo, unosimo je u svagdašnjicu. Kao kršćani vjerujemo, što je po ljudsku nevjerojatno, da svako umiranje i neuspjeh, svaka tuga i svako trpljenje biva po Kristu preobraženo u slavu. Uskrsu se ne radujemo iz naših umijeća ili iz našašća. Ta radost izvire iz stvarnosti što je On živ. On ide s nama. On nas susreće i prati u životu. To su iskusili Isusovi učenici na sam dan Uskrsa, pa to traje do danas i bit će tako do sudnjeg dana. Slavlje pobjede. Kad se dogodi kakva pobjeda u sportu ili u drugim natjecanjima, tada se ljudi na ulicama vesele, sviraju, kliču i pjevaju od oduševljenja. Tako im je kršćani. Treba uskićeno slaviti i pjevati, jer je Krist pobjedio zlo, pobjedio grijeh, pobjedio smrt. Zato nakon korizmene pokore kličemo Aleluja, te se utvrđujemo u temeljnoj istini. Krist je uskrsnuo, On je živ. Žene trče rano ujutro na grob Isusov, uočavaju da je kamen otkotrljan. Marija Magdalena susreće uskrsloga na grobu, u vrtu koji je slika novog stvorenja. Kao što se u rajskom vrtu dogodio pad, u ovom vrtu dogodio se uskrs, novi život. Marija Magdalena dobiva zadatak od uskrsloga da to javi braći. Tu joj se otvaraju oči da kroz suze prepozna učitelja i prihvati poruku da ponese je učenicima. Uskrsni novi početak. Učenici su na glas poruke da je Gospodin živ uzbuđeni, jer se pred njima otvaraju novi pogledi na život. Ta uskrsna vijest razbija njihov strah koji ih je zatvorio u dvoranu. Tko god iskusi susret s uskrsnim Gospodinom, ima nadahnuće poći drugima i svjedočiti. Ne nametati, nego svjedočiti. Oni koji su suzama oplakivali svoje grijehe,
vide jasnije i dalje, jer ih uskrslo svjetlo obasjava nadom i ohrabruje u hodu za Gospodinom. Uskrs je svetkovina života koji se budi. Živimo u ozračju koje nažalost nameće kulturu smrti, beznađa, izgubljenu vrijednost čovjekovog dostojanstva. Mi, kršćani, smo u Kristovu uskrsnuću obnovljeni u onom dostojanstvu djece Božije, koje valja živjeti, svjedočiti, ne umoriti se u borbi za život čovjeka, njegovo dostojanstvo i njegova prava. Nakon proživljene korizme želimo da u slavu Uskrsa u nama zasja svjetlo vjere, radosna nada i hrabrost slijediti Isusa i svjedočiti da smo njegovi. On je obećao biti s nama, pa zato tako živimo njegovu prisutnost da nam donese utjehu i mir u duši, kao što je donio učenicima kad im se ukazao i uputio im pozdrav mir vama. Zato u prvom redu vama, djeco, kojima nedostaje prave radosti u iskrenoj ljubavi, želimo da prepoznate uskrsnom Isusu, da nas ljubi i neka vam je sretan Uskrs. Vama mladi, koji tražite smisao života i hrabrost za život, neka vam uskrsli Krist, osmisli vaše životne putove i ojača spremnost da se za prave vrijednosti umijete boriti hrabro noseći svoj životni križ. Vama, dragi roditelji, da uskrsli Krist osmisli vašu bračnu ljubav i otvorenost životu, te sami živite radost vjere i svoje djeci prenesete svjedočanstvo vjere. Vama, medicinskom osoblju i civilnim vlastima, koji se u vrijeme opasnog širenja koronavirusa brinete za zdravlje i sigurnost cijele društvene zajednice i često izlažete opasnosti vlastite živote da biste zaštitili druge. Velika hvala s molitvom da vam u vršenju ljubavi prema ugroženoj braći i sestrama bude nadahnuće uskrsli Krist, pobjednik nad smrću. U tom smislu, u ovim okolnostima nikako ne priliči da se nedaće ljudi koriste za politička razračunavanja i borbu za prevlast. Vama stari, bolesni i nemoćni, posebice vama koji ste žrtve opasnog virusa, neka uskrsli Krist bude utjeha i jakost, neka osmisli vaše boli i trpljenja, te osjetite vrijednost i kada po ljudsku ne možete, jer iz vjere možete mnogo sjedinjujući se s Kristom. Svima želimo radostan i blagoslovin Uskrs, te neka vas ispuni utjehom vjere i ljubavi za život u nasljedovanje Krista. Uz uskrsnu čestitku iskreno vas pozdravljamo i blagoslivamo, osobno kao nadbiskup i nadbiskup koadjutor.